Stolac, smješten u jugoistočnom dijelu Bosne i Hercegovine, u dolini rijeke Bregave, jedan je od najstarijih kontinuirano naseljenih prostora na Balkanu. Rijeka Bregava ovdje ne teče, ona pjeva. Njeni slapovi, mlinice i prirodna kupališta okupljaju generacije u ljetnim danima, dok voda šumi priče koje kamen pamti. Na brdu iznad grada bdije vidoški grad, srednjovjekovna tvrđava, nekadašnji čuvar bosanske krune. Njeni zidovi, obrasli u mahovinu i legendu, gledaju na Stolac kao stariji brat, tih i ponosan. U starom jezgru grada, Sultan Selimova džamija i Hadži Bali Begov hamam svjedoče o osmanskom periodu. Česme, sokaci i avlije pričaju o svakodnevici u kojoj su mirisi ruže i zvuk ezana bili dio ritma života. Stolac je i grad susreta. Katolička crkva Svetog Ilije Proroka, smještena uz Bregavu, nosi tišinu i dostojanstvo. Njena zvona odzvanjaju zajedno s ezanom, u harmoniji koja je ovdje prirodna. Ovdje je rođen Mak Dizdar, pjesnik stečaka, pjesnik tišine. Njegove riječi odzvanjaju među kamenjem u festivalima poput Slovo Gorčina, gdje se umjetnost vraća svom izvoru. Stolac je i grad prirode. Maslinici i vinogradi, šumski predjeli i planinski zrak pozivaju na šetnju, na povratak sebi. U kadru se smjenjuju slapovi, tvrđava, stečci, džamije, crkve, slapovi i ulice, jer Stolac nije samo prostor, to je osjećaj. Stolac je grad gdje se historija ne čita, ona se osjeća. Svaki kamen, slap i sokak nosi priču. Bilo da ste zaljubljenik u arheologiju, prirodu, religijsku baštinu ili jednostavno tražite mir, Stolac je mjesto koje ostaje u srcu.
Thank you.